snažnih diplomatskih aktivnosti koje je predvodio predsjednik vlade i svi mi koji smo radili doista. Radili smo korektno, u dobroj namjeri, imajući u vidu budućnost Bosne i Hercegovine. Mi Bosni i Hercegovini želimo da svi narodi i ostali građani uživaju jednaka prava. Međutim, bilo je naravno i onih koji su odmagali tim našim naporima, koji su ostavljali sjenu, jer ako su dolazile poruke iz Hrvatske, onda su one smatrale da su možda to poruke i Hrvatske države. I mi smo se uvijek distancirali od takvih poruka. Nažalost je i predsjednik države jako puno naštetio određenim procesima koji su se mogli i povoljnije završiti u konačnici, zbunjujući jednako i visokog predstavnika, ali i sve aktere u Bosni i Hercegovini, tako da mislim da su i njegove izjave pridonijele vjerojatno radikaliziranju scene, političke scene u Bosni i Hercegovini, pa i činjenici da je gospodin Komšić dobio nekoliko desetina tisuća glasova, vjerojatno zahvaljujući i toj retorici predsjednika Milanovića. Ono što je važno, da je hrvatska kandidatkinja, znači članica za hrvatskog kandidata, za članu predsjedništva Borjana Krišto, suprotno onome što je sinoć rekao gospodin Komšić, da je svaki Hrvat u Bosni i Hercegovini glasovao za Borjanu Krištu. Tako da ne stoji to što je kazao gospodin Komšić sinoć, kako bi na neki način difamirao hrvatske glasače u Bosni i Hercegovini. Svi Hrvati u Bosni i Hercegovini su glasovali za kandidatkinju Hrvatskog narodnog sabora Borjanu Krištu.